Poštovani gledatelji, želim vam dobru večer. Gledate emisiju Pogled s Markovog trga iz našeg zagrebačkog studija. Nakon ljetne pauze susrećemo se s ministrom graditeljstva i prostornog uređenja ovdje u Zagrebu iz nekoliko razloga. Prije svega, razlog je taj što ministar cijelo ljeto provodi radno. Ja vam želim dobro večer, dobrodošli. Dobar večer vama, hvala na pozivu i pozdravljam sve vaše gledateljice i gledatelje. Tako je, jer stvarno čak i kad je Zagreb prazan, kad je polupunkan, neko uvijek rade. Dakle, uvijek nečije svjetlo gori tamo u ministarstvu. Ovaj put je vaše svjetlo. Pa je, evo, ni ovu godinu kao ni prijašnjih 15 godina od kad sam u radnom odnosu, nisam iskoristio godišnji odmor, nisam bio ni dana na godišnjem odmoru. A dobro, ništa vas ne vuče ovako ono da odete na godišnji odmor? Pa naravno da me vuče i sad vidim da mi fale, evo i sad sam malo prehlađen, pao mi je imunitet, pa se odmah ispričavam ako me neki gledatelj malo loše razumije. No evo, nastao sam svaki vikend otići dole na Brač i te vikende sam iskoristio za biti sa svojom obitelji, za ići malo i na kupanje. I eto, s time sam malo kompenzirao, a evo, ipak je bilo važnije, puno posla imam u ministarstvu, trebalo je to sve pripremiti, trebalo je srediti stvari. Evo ga, sad je već krenula i kampanja, tako da i radi kampanje ne možemo. No dobro, da će Bog, bit će vremena i za odmarat. Mislim da su sad neki drugi prioriteti. Da, u svakom slučaju cijenim. Mislim da i naše gledateljstvo i zapravo svako normalno treba cijeniti vaš trud i rad s obzirom na to da, eto kao što sam rekao, da drugi odmaraju. Vi ste bili aktivni cijelo vrijeme, aktivni ste i po pitanju rada na terenu, po pitanju ostvarivanja planova, po pitanju i samih zakonskih prijedloga i svega onoga što šaljete na vladu. Ovaj tjedan imali smo sjednicu vlade, odnosno imali ste sjednicu vlade, koji su zapravo, što se tiče vašeg resora, forte s ove sjednice vlade, dakle ove koja je završila ovaj tjedan? Da, pa ja sam imao sada u srijedu jednu točku na sjednici vlade koja se tiče direktno mog ministarstva, a to je izvješće o radu Agencije za ozakonjenje nezakonito izgrađenih zgrada za prvih 6 mjeseci 2016. godine. Pa naime, mi znamo da se u Republici Hrvatskoj imamo nekoliko stotina tisuća objekata koji su izgrađeni bez akta za gradnju, a to je bio i razlog zašto je HDZ-ova vlada 2011. donijela zakon o legalizaciji, kolokvijalno rečeno. Evo, bivša Kukuriku koalicija, odnosno bivša vlada Zorana Milanovića, je u jednom trenutku nezadovoljna brzinom rješavanja tih predmeta osnovila Agenciju za ozakonjenje, koja je osnovana 2014. godine. Do danas je riješila oko 60 tisuća predmeta i evo ja sam dao izvješće o radu za prvih 6 mjeseci. Pa mogu kazati da sam zaista evo i ponosan. Dakle, ja osobno sam se i protivio osnivanju te agencije i sad mislim da to nije bio dobar potez, da je trebalo jačati područne ispostave na terenu koje bi brže i kvalitetnije rješavale legalizaciju, no ona je osnovana, mi ne možemo sad više protiv toga, ali sam ponosan da u ovih 6 mjeseci, dakle 2016. godine, mi smo riješili 31% zahtjeva više nego u istom periodu prošle godine. Evo, toliko o neučinkovitosti ove vlade i naših radnih tijela, agencija, komisija i sl. Dakle, ja sam odmah na početku mog mandata vidio da se može bolje, da ima prostora, da se može kvalitetnije raditi. Promijenili smo neke radne procese, malo smo izvršili, ja ne bih rekao pritisak, ali upozorili smo djelatnike da moraju bolje raditi i rezultat je tu, 31% više nego u istom periodu prošle godine. Inače, agencija je poslovala sa plusom od otprilike 4 milijuna kuna, dakle nismo na teret proračuna, a od same legalizacije se recimo do danas, interesantan podatak, uprihodilo u državni proračun oko 1.300.000.000 kuna. Rekli ste da ste na samoj vladi iznijeli izvješće za prvi 6 mjeseci ove godine i porast od 31% učinkovitosti rada s obzirom na isti period prošle godine. Kako je to izvješće prihvaćeno na vladi? Pa naravno da je izvješće prihvaćeno jednoglasno i da smo svi zadovoljni, ministri i predsjednik vlade, sa tim rezultatom. No može se tu i bolje. Tu se može bolje. Mislim da treba još određene procese unutar postupanja legalizacije da se mogu promijeniti i da mi moramo promijeniti zakon o legalizaciji da bismo pojednostavili procese. To je sve već spremno za iduću vladu, međutim pretpostavljam da ćemo kasnije pričati o nečemu što planiramo raditi u idućem periodu, pa sada evo možda ne bih o tome.
Vi ste zapravo nakon sjednice vlade ovaj tjedan sudjelovali i na sjednici povjerenstva za strateške projekte. Također su donesene neke važne odluke. O čemu se konkretno radi? Da. Evo još jedan primjer koliko je ova vlada učinkovita u odnosu na prošlu vladu. Gledajte, to povjerenstvo, dakle vlada je osnovala povjerenstvo za strateške projekte kojem povjerenstvu je zadatak sagledati projekte sa terena koji se nominiraju, vidjeti njihovu opravdanost, procijeniti njihovu dobrobit za širu društvenu zajednicu i ukoliko zaista je opravdan razlog, tada mi taj projekt proglašavamo strateškim projektom. Zašto se neki projekt proglašava strateškim projektom? Zato jer onda puno brže i lakše se rješavaju određene procedure prilikom ishođenja dozvola, imovinsko-pravni odnosi, izvlaštenja. Dakle, čitav niz pogodnosti ima projekt kad bude proglašen strateškim projektom. Pa evo, prijašnje povjerenstvo, dakle za mandata bivše vlade, se sastalo 6 puta u 4 godine. A mi smo danas imali, mislim, 8. ili 9. sjednicu tog povjerenstva u samo 6 mjeseci. Dakle, donijeli smo nekoliko vrlo važnih odluka, naročito vezano za infrastrukturu. Usvojili smo 4 projekta kao strateške projekte od HŽ infrastrukture. To su projekti vrijedni ukupno više od 1 milijardu kuna. Nekoliko turističkih resursa, neki projekti u Istri. Svakako, evo ga, s ovim smo 10 strateških projekta proglasili strateškim projektima i nadamo se, dali smo im dakle koordinatore, voditelje projekta, imenovali smo ljude koji će biti odgovorni za provedbu toga. To je pametno zapravo da imaš ime i prezime, nekog koga možeš potegnuti, ono što se kaže, za rukav i pitati u kojoj to fazi. Jasno, to izgleda, povjerenstvo je sastavljeno od nas nekoliko ministara, predstavnici lokalne i regionalne samouprave, dakle gradonačelnik, načelnik i župan, i predstavnici AIK, Agencija za investicije i konkurentnost. I kad se suglasimo da je to zaista jest strateški projekt, dodijeli se voditelj projekta i priča dalje ide svojim tijekom. Evo, nadam se da će ovih 10 projekata koji smo i danas proglasili strateškim projektima za Republiku Hrvatsku, vrlo brzo, rekli bi, ugledati svjetlo dana, ishoditi potrebne akte za gradnju i krenuti u realizaciju. Evo, danas smo imali i primjedbu predstavnika Ministarstva prometa i infrastrukture, koji kaže da je prije nekoliko dana bio u Brislu vezano za izgradnju željezničke infrastrukture i da Europa upozorava, dajte ljudi, novaca ima, blagonakloni smo, ubrzavajte procedure, rješavajte, ishodite dozvole i ajmo investirati. I sad vidite kakvu kritiku mi dobijevamo, da nismo u stanju potrošiti novce, a prijašnja vlada je u 4 godine imala 6 sjednica. Evo, mi smo ozbiljno shvatili da su investicije pokretač gospodarstva u Republici Hrvatskoj, da to jamči otvaranje novih radnih mjesta i mi kao vlada radimo sve što možemo da bi se ti projekti što prije realizirali, naravno što je moguće više sa europskim sredstvima, a ono ostatak će vlada Republike Hrvatske preuzeti obveze koje mora. Postoji određeni trend koji zapravo traje već 7. kvartal, radi se o rastu BDP-a. Zadnji podaci govore da je rast 2,8%, to je rast koji već je, ajmo reći, malo ozbiljniji rast, nije onaj maksimalno koji očekujemo, ali je ozbiljniji rast. Kako to zapravo komentirate? U tom kontekstu zapravo jedan komentar iz svekolikog rada zapravo ove vlade u kojoj ste vi ministar, baš ste tu temu zapravo i otvorili vezano za određeno kritizerstvo prema toj vladi, da nije učinkovita s obzirom na prethodnu, da nije fokusiran s obzirom na prethodnu i tako dalje. Pa dajte malo tu komparaciju. Da. Pa bih čak rekao da ja ne kritiziram bivšu vladu. Ja samo navodim činjenice. Dakle, ako ja konstatiram da su se oni u 4 godine našli 6 puta po ovom pitanju, a mi u 6, 7 mjeseci 8 puta, to su činjenice. Da li to kritika ili ne, to nek svaki građanin prosude. Jako sam zadovoljan s ovim novim pokazateljima. Nije samo rast BDP-a, nama pada nezaposlenost, raste zaposlenost, povećan je broj građevinskih dozvola. Dakle, svi ekonomski i gospodarski pokazatelji idu u konstantnom laganom rastu. Naravno da ništa nije slučajno. Ništa na ovom svijetu nije slučajno, pa ni svi ti pokazatelji i taj gospodarski rast nije slučajan. To je upravo rezultat dobrog, kvalitetnog rada ove vlade. Mi smo usvojili paket reformskih mjera koji je prihvaćen od strane Europske komisije. Mi smo napravili proračun
koji je ocijenjen kao izuzetno kvalitetan. Mi smo napravili već niz poreznih rasterećenja za naše poduzetnike, za naše gospodarstvo. Dakle, sve to zajedno, naš angažman, evo vidite, ja nisam bio na godišnjem odmoru, ovo povjerenstvo se sastaje gotovo na mjesečnoj bazi. Radimo izmjene i dopune zakona, radimo predloge novih zakonskih rješenja. Otvoreni smo poduzetnicima, investitorima, dakle, non stop sastanimo sa HUP-om, sa svim strukovnim komorama. I sve to skupa je, ja bih rekao, vratilo jedan optimizam u hrvatsko poduzetništvo, u investitore, vratilo jedno povjerenje u hrvatsku vladu i u cijeli naš sustav i evo ga, polako se to vidi na povećanim investicijama, na otvaranju novih radnih mjesta i sve skupa rezultati su pozitivni. Šteta je da se događaju ovi prijevremeni izbori, jer taman kad smo stekli tu vjerodostojnost, sad se događa opet jedna politička nesigurnost koja sasvim sigurno mora rezultirati, ja bih rekao, time da će određeni investitori podignuti malo ručnu, čekat će rasplet događaja, vidjet će koja je to nova vlada, kakva je politika nove vlade da bi se odlučili nastaviti ili započeti investicije. Ja sam uvjeren da će nova vlada biti u ovakvom ili sličnom sastavu, da ćemo ovo povjerenje koje smo dobili sada i u hrvatskom narodu i na području cijele Europe i u svijetu, da ćemo to povjerenje nastaviti graditi i da će se ovi ekonomski pokazatelji nastaviti rasti, kaže, na dobrobit svih nas, naših građana. Malo prije ste spomenuli jedan vrlo interesantan podatak, zapravo na neki način ste ga otvorili, a to je da je povećan broj izdataka, odnosno izdavanja građevinskih dozvola. U tom kontekstu ja vas zaista želim pitati kako je stanje sa građevinskim sektorom trenutno u Hrvatskoj, je li se taj sektor konačno pokrenuo i kako zapravo vi budućnost vidite i u kojim pravcima za građevinski sektor, odnosno sektor građevinarstva u Hrvatskoj? Je, građevinski sektor se pokrenuo, on raste. Nemam sada kod sebe podatke, dakle, koliki je to porast i koliko je broj novo zaposlenih u građevinskom sektoru i koliki je broj izdan građevinski dozvol, odnosno lani. Evo, to nemam na glavi, mogu vam dostaviti. Međutim, evidentan je taj porast. Gdje mi vidimo mogućnost daljih napredovanja? To su energetska učinkovitost. Dakle, evo još jedan podatak, pa nije to kritika bivše vlade, ovo su vam točni podaci, da je bivša vlada u 4 godine potpisala svega 33 ugovora o energetskoj obnovi. 33 javnog sektora. Pričamo o zgradama javnog sektora. Evo, znači, to su škole, bolnice, sve ono što zapravo obuhvaća javni sektor. Fakulteti i slično. Samo ja kao ministar sam potpisao do sada preko 80 ugovora o obnovi javnih zgrada. Dakle, u 6 mjeseci 70, u 4 godine 33. To su strašni podaci. To se vidi da smo zaista pristupili poslu, da u energetskoj učinkovitosti vidimo budućnost. Ne samo za podizanje građevinskog sektora, već i za ostvarenje ušteda, za stvaranje kvalitetnog radnog okruženja, životnog okruženja i na kraju i vizualnog izgleda naših naselja, naših općina i naših gradova. Mi smo prije 10-15 dana sam bio u Varaždinu na obilasku radova na obnovi Sveučilišta Sjever i tada sam prezentirao novi program koji je ova vlada napravila, odnosno moje ministarstvo, za period 2016-2020. U tom programu, koja je najvažnija novost u odnosu na postojeći program? Najvažnija novost je da stari program je predviđao financiranje sa sredstvima, nacionalnim sredstvima. A sada, po ovom programu, kompletno financiranje ide iz EU fondova. Za tu namjeru imamo u EU fondovima osiguranih 211 milijuna eura, to je dakle skoro 2 milijarde kuna, jako veliki iznos. Kad se tome pridoda otprilike još toliko nacionalnih sredstava, tada je jasno da mi imamo veliku priliku, zahvaljujući upravo ovom programu koje je moje ministarstvo izradilo, imamo veliku priliku, ja bih rekao, pucati u hrvatsko građevinarstvo oko 4 milijarde kuna u iduće 4 godine. Dakle, program je izrađen. Nisam ga uputio na ovu vladu, ne bi bilo korektno, dakle, da tehnička vlada donosi jedan takav propis koji se odnosi na buduće razdoblje u trajanju 4 godine. Ipak će to usvojiti nova vlada. I čim bude nova vlada konstituirana, on ide na usvajanje vlade i tad se raspisuju natječaji. Također, vrlo za koji dan će krenuti javno savjetovanje za program obnove stambenih i obiteljskih kuća. Za tu namjenu imamo oko 100 milijuna eura osiguranih, 70 milijuna eura za višestambene, a 30 milijuna eura za obiteljske kuće. Nakon tog savjetovanja
program će biti usvojen i idu natječaju za to područje. Tu se malo kasni, upravo zato jer Ministarstvo regionalnog razvoja pregovara s Europskom komisijom kako bi osigurali što veći postotak sufinanciranja upravo za one manje razvijene gradove i sredine. To je, evo, dakle, to je već usuglašeno, ide javno savjetovanje za 10 dana, za 10 dana, i nakon toga kreće raspisivanje i tih natječaja. Eto ga, dakle, postoji prostor za građevinski sektor u Hrvatskoj. Mi znamo da je on zapravo najviše platio cijenu, da tako kažemo, krize koja je Hrvatsku pogodila, odnosno hrvatsko gospodarstvo je držala nekih 6-6,5 godina, ali sada se zapravo budi sektor. Pa evo, mogu upravo... Činjenica da se budi građanski sektor jest ta da je Hrvatska udruga poslodavaca zatražila od mene kao ministra prije nekih 2 mjeseca da podržim odluku o dozvoli za uvoz radne snage 5000 radnika, djelatnika građevinske struke. Dakle, to se vidi da potražnja raste, vidi se da građevina raste, i evo ga, ja sam zadovoljan da je u ovom kratkom periodu od kad sam ja ministar, evo ovih 7 mjeseci, da se vidi takvi rezultati. Ja bi se zapravo u ovom trenutku skoncentrirao i na samu Dalmaciju. Što je zapravo, što je vaše ministarstvo radilo, radi i što kani raditi da bi se zapravo u Dalmaciji unaprijedio standard? Što, na koji način zapravo vi gledate Dalmaciju, što su njene osnovne bazične potrebe? Da. To je jedno malo široko pitanje, ali evo, čekao sam baš da dođu u jednom trenutku i Dalmacija na red. Mislim da u svakom mom intervju, bilo za televiziju ili radio ili nekakve novine, ja ponavljam uvijek istu mantru. Da nije jaka Republika Hrvatska koliko jak grad Zagreb i 4 regionalna sjedišta, Zagreb, Osijek, Split, Dubrovnik, Rijeka. Hrvatska je jaka koliko je jako najmanje selo, općine, grad, mjesto u našoj domovini. Upravo ovih 7 mjeseci mog ministarskog mandata sam primijetio kako Dalmacija jako puno zaostaje. Evo, recimo, danas smo donijeli 10 odluka o strateškim projektima, o kojih su 4 vezano za infrastrukturu, željezničku infrastrukturu, a drugi 6 je sve za područje Istre, turistički projekti za područje Istre. I neka, Bogu hvala, neka se razvija naša Istra, naša Slavonija, dakle, cijela lijepa naša, no Dalmacija tu zaostaje. Mnogo je razloga zašto je tome tako. Međutim, da bismo Dalmaciju kao ipak biser Hrvatske, Dalmaciju sa svojim otocima koji su biseri Jadrana, biseri Hrvatske, koje su, pa ja mogu malo možda i subjektivno kazati, nacionalno blago Republike Hrvatske, da bismo njih stavili u punu vrijednost, da bi ih valorizirali onako kako to oni zaslužuju, da bismo pomogli našim građanima da ostanu živjeti na tim područjima, mi moramo pomoći, dodatno ulagati. Tu su najvažniji infrastrukturni projekti. Dakle, ne bi ovo bila rekordna godina u turizmu da nema autoceste, budite sigurni. Tu autocestu treba produžiti do Dubrovnika. Mi smo u prostorne planove to već i predvidjeli. Dakle, moje ministarstvo radi strategiju razvoja Republike Hrvatske, koja je također spremna za iduću vladu, a ona je temelj za izradu prostornog plana Republike Hrvatske. U bivšoj strategiji koju je pripremila bivša vlada, koja, Bogu hvala, nije nikad usvojena u Hrvatskom saboru, nije bila predviđen niti autocesta do Dubrovnika, niti Pelješki most. U ovu strategiju smo mi sada predvidjeli autocestu do Dubrovnika, Pelješki most, za koji smo, usput da kažem, prije nekih 10-15 dana izdali i lokacijsku dozvolu za stonsku zaobilaznicu i pristupne ceste. Dakle, više nema prepreke da se izda i građevinska dozvola. Dakle, infrastruktura, autoput, most, također plinska infrastruktura, budući evo i ja sam kao ministar Skupština Plinacra aktivno sudjelujem u tom dijelu plinifikacije Juga Dalmacije, i taj koridor prema jugu, to je ta Jonska magistrala, sasvim sigurno ostaje u prioritetima i plinifikacije Republike Hrvatske. Također, mi moramo razvijati naše manje općine i gradove, moramo pomagati u njihovim komunalnim infrastrukturnim projektima, moramo im pomoći da oni svoj komunalni i infrastrukturni standard izjednače sa ostatkom Republike Hrvatske. Pa evo, tu smo i mi kao ministarstvo već napravili značajno za naš jug.
Primjerice, prije nekoliko dana sam potpisao ugovore sa, mislim, 35 ili 36 jedinica lokalne samouprave u Splitsko-dalmatinskoj županiji, gdje sam vam dodijelio gotovo 6 milijuna kuna za takve projekte. Evo, usporedbe radi, nije kritika, nego samo činjenica, da je prošle godine bivša vlada za cijelu Splitsko-dalmatinsku županiju osigurala 180 tisuća kuna za dvije općine. A mi sada 35 općina, 6 milijuna kuna. Isto tako, potpisali smo ugovor u Dubrovačkoj županiji, gdje smo osigurali gotovo 2 milijuna kuna za, mislim, 14 ili 15 jedinica lokalne samouprave. Dakle, zaista nastojimo voditi računa o svakom dijelu Lijepe naše, naročito hrvatskim otocima. Evo, hrvatski otoci su ove godine dobili, mislim, također 20 općina i gradova od mog ministarstva, što je bio slučaj da dobije jedna ili dvije. Dakle, jednostavno moramo kao država pomagati izjednačavanju tog standarda i podizanju ekonomske snage naših općina i gradova. I također ono što je najvažnije, to su izmjene zakonodavstva, naročito koji se odnosi na prostorno planiranje, a koji cijelu obalu i otoke diskriminiraju, ja bih rekao, kao građani drugog reda. Dakle, ono što je dozvoljeno u Zagrebu, vi ne možete ni zamisliti raditi na Braču ili Hvaru. Naravno, nije naša želja da se Brač, Hvar, naši otoci, naša obala pretvore u nebodere, ali ne možemo biti ovako restriktivni. Dakle, mi moramo promijeniti Zakon o prostornom planiranju kako bismo omogućili našim jedinicama lokalne samouprave u Dalmaciji, u priobalju, na otocima, da mogu iskoristiti svoj građevinski potencijal, mudro planirati, ne dozvoliti betonizaciju, apartmanizaciju, mudro planirati, ali iskoristiti taj svoj resurs koji imamo, jer jedno to imamo, to iskoristiti i na taj način privući investitore. Mi sa infrastrukturom ćemo pomoći, država će mora i posebno poreznom politikom pomoći takvim područjima, a to mogu kazati, evo, mada nije to moje područje, da ministar Marić, Ministarstvo financije, priprema set poreznih olakšica koji će doprinijeti većem proračunu jedinica lokalne samouprave, tipa da se porez na kamate u cijelosti pripada jedinicama lokalne samouprave, porez na promet nekretnina također u cijelosti da pripada jedinicama lokalne samouprave. Dakle, država se odriče dijela svojih prihoda kako bi upravo pomogla tim jedinicama lokalne i regionalne samouprave da jačaju, da stvaraju ovu potrebnu infrastrukturu koja je preduvjet za otvaranje novih radnih mjesta.